U sklopu izložbe svjetskih izdanja Harrya Pottera u Tower Centru organizirana je radionica starih runa, drevnog pisma te simbola misterije i magije. Klinci će učiti malo pisati na runama, imat ćemo jedan tekst koji će morati prevesti, a oni sami imaju tu abecedu pa će moći sami si smisliti nešto, tj. Napisati nešto na runama što žele. Svladavanje runskog pisma nije prezahtjevno, uvjeravaju iz Ministarstva magije. Neće biti teško, imaju abecedu, kompletnu abecedu, tako da će moći pogledati koje slovo se kako piše na runama i onda će moći sami napisati svoje tajno pismo koje će moći poslati nekome ili će biti vrlo zanimljivo. Mogu roditeljima recimo napisati nešto tajno što žele za Božić i onda ako roditelji dešifriraju moraju to dobiti. Osmjesi na licima mališana, ali i njihovih roditelja nakon završetka radionice govorili su više od riječi. Meni je bilo lagano naučiti jer gledala sam Harry Pottera i spominjale su se kad rune. A reci mi, zašto ti u stvari toliko voliš Harrya Pottera? Pa ne znam, nekako me oduševio i obožavateljica sam jako. Ja sam gledala sve filmove, knjige nisam stigla pročitati, ali... Možemo reći da ste vi prenijeli ljubav na vaše dijete. Pa da, mislim nije ih smjela još gledati, te filmove, ali ih je pogledala. Izložba u Toweru zatvara se večeras.